Dobar dan, lijepi pozdrav svima, dobrodošli na prezentaciju projekta Mala ljetna trzalica. Moje ime je Jurica Vukić, član sam tamburaške i projektne sekcije KUD-a Belec. Kao jedan od idejnih začetnika ovog projekta, provest ću vas u idućih nekoliko minuta kroz ovu prezentaciju. U ovom videu objasnit ćemo kako je došlo do projekta, ko su partneri, koji su glavni ciljevi, koje aktivnosti te koji rezultati i benefiti se očekuju realizacijom ovog projekta. Za početak kako je došlo do ideje. Članovi tamburaške sekcije KUD-a Belec otvorili su svoje probe svima zainteresiranima koji nisu članovi KUD-a da probaju doći na probu, zasvirati s njima, zapjevati i dobro se zabaviti. Pa evo u idućem videu možete pogledati kako je to sve izgledalo 2019. godine. Evo kao što ste vidjeli u ovom kratkom videu, ideja je naišla na jedan jako dobar odaziv i nama se povećao broj ljudi na probama i probe su postale puno zabavnije. To ljeto je bilo stvarno dosta interesantno i mi smo odlučili projekt malo proširiti, pa sve ono što smo naučili u tim formalnim dijelovima i ozbiljnim dijelovima proba prikazati na nekim koncertima i tako smo 2020. godine pokrenuli ovaj projekt, malo smo ga osnažili i održali smo koncert u parku u centru Belca gdje smo htjeli prikazati sve što smo radili na svim tim probama. Međutim, kao što sami znate, došlo je neko novo nenormalno vrijeme i pandemija nam je zaustavila projekt. Uspjeli smo na kraju održati još samo jednu radionicu tradicijskih instrumenta, što ćete vidjeti malo kasnije. Mi smo ove godine odlučili nastaviti s tim projektom, ali ga proširiti još malo jače. Evo kao što vidite, osnovni podaci o projektu, naziv projekta Mala ljetna trzalica, projekt je financiran iz linije Krapinsko-zagorske županije i sredstveno kulturno-umjetničkog društva Belec. Trajanje projekta je 4 mjeseca. Sam budžet projekta iznosi negdje 55.380 kuna. Projekt se odvija većinom u Krapinsko-zagorskoj županiji. Nositelj projekta je KUD Belec, voditelj projekta Matija Benčić, odgovorna osoba Martina Koldić. Kao što vidite, projekt je sufinanciran sredstvima natječaja Krapinsko-zagorske županije za prevenciju zdravlja i skrb o mladima i ranjivim skupinama. Osim kulturno-umjetničkog društva Belec, tu su i partneri. Partneri ove godine su Osnovna škola Belec, kulturno-umjetničko društvo općine Konjština, ženski vokalni sastav Kušlec, Puhački orkestar Ivo Tjardović, Ceglenica Zagorska i Sveto križa Začetja i gosti na projektu su Hrvatski gadaški orkestar.
Prve aktivnosti na projektu, evo vidite, održavat će se krajem lipnja i početkom srpnja. To su animacijski koncerti koji će se održati u Belcu i Zlataru 27.6. u parku u Belcu 19 sati i 10.7. u 9 sati ispred Galerije izvorne umjetnosti u Zlataru. Koncerti će poslužiti kao diseminacija projekta te kao animacija i prijava sudionika na projekt. Ovdje vidite link ankete, online ankete koju su dužni ispuniti svi sudionici projekta te članovi udruga i partnera na projektu. Anketa nije ništa komplicirano, ispunjava se u roku 10-15 sekundi, a nama daje feedback o broju članova na radionicama i o održivosti projekta. U ovih par videa koji ćete sad vidjeti ćete kako je to izgledalo prošle godine na našem koncertu u centru Belca. Koncert sadrži raznoliki repertoar, mislim da ima za svakog nešto za čut. Veselo Zagorci, vesele naravi mi smo svi, mi se znamo veseliti i Bog nas tako živi. Bez ruže crvene, recite joj da bez nje nestale su sve, dane ljubavi, sve tuge radosti, dalje. Prva radionica koja će se održati na ovom projektu održat će se u rujnu
i zajednička radionica Kuda Belici, Puhačkog orkestra Ive Tijatović, Ciklenica Zagorska. Na radionici će biti riječi o ravnopravnosti tambura i puhačkim instrumentima. Kao što vidite, predavači su Robert Mihovilić koji će vam predstaviti tambure, te Mihael Križančić koji će vam predstaviti puhačke instrumente. Vi će tu malo reći o izradi instrumenta, načinu korištenja, i nakon same radionice trebali bi održati zajednički nastup, znači tamburaška sekcija Kuda Belic i Puhački orkestar Ive Tijatović. Također u rujnu trebala bi se održati i druga radionica na projektu, znači radionica upoznavanja sa tradicionalnim instrumentima te njihovom izradom i načinom sviranja. Predavač Stjepan Večković, a gosti na radionici su Hrvatski gajdaški orkestar i njihovi gosti. Gospodin Stjepan Večković, inače član folklornog ansambla narodnih plesova Hrvatske Lado, i on će vam predstaviti kako se izrađuju neki od tradicionalnih instrumenta, kako se sviraju, malo povijest o njima, koliko su aktualni danas u svijetu moderne glazbe. Također, nakon radionice trebalo bi se održati nastup koji bi trebao biti u sklopu manifestacije Noć pod Lampašima, a kao dio gajdaškog festivala koji se inače održava također u rujnu u Mihovljanu. Na idućim videima, odnosno na idućim slajdovima i videoma vidjet ćete kako je ta radionica izgledala prošle godine, koja je također bila održana u Belcu. Prošle godine, znači ta radionica je trajala 2 dana, prvi dan je bio dio gdje je bio, znači jedan poučni dio gdje se moglo naučiti o povijesti i tradicijskih instrumenta u njihovoj izradi, te bio nastup Hrvatskog gajdaškog orkestra i njihovi gosti. U drugi dan iste radionice održan je baš seminar, znači sa instrumentima gdje su sudionici radionice mogli isprobati, naučiti svirati neke od tradicijskih instrumenta, pa ćete u ovom videu vidjeti kako je to izgledalo na toj radionici. U listopadu mjesecu održat će se iduća radionica, i to je zajednička radionica ženskog vokalnog sastava Kušlec i Kuda Belec. Tema radionice je važnost ravnopravnosti glasova i instrumenata. Ovdje će vam naši predavači pokušati pokazati kako se tamburaški sastav ili ženski vokalni sastav pripremaju za obradu pjesme, kako se upjevavaju, kako se usvjeravaju, kako prave aranžmane za neku od pjesama. U ovom konkretnom slučaju pjesma će biti Zar je voliti grijeh, pjesma Zorice Konđe. Nakon te radionice predviđena je zajednička izvedba te iste pjesme. Za sve koji nam se žele pridružiti, ovo je u biti najbitniji dio projekta, znači cijelo vrijeme projekta, ova 4 mjeseca, srpanj, kolovoz, rujan i listopad, održavat će se tjedne probe tamburaške sekcije
Belec i sudionika koji su se prijavili tijekom ovih animacijskih koncerata i tijekom ove prezentacije u lipnju i srpnju. Moći ćete prisustvovati, znači, svim probama naših sekcija u KUD-u koje se spremaju za smotre, kao što vidite, na županijske smotre, tamburaških sastava i orkestara, malih vokalnih sastava zborova i puhačkih orkestara. U isto vrijeme održavat će se diseminacijske radionice u Belcu, Konjšćini i Svetom Križu u Začertu. Znači, naši tamburaši će gostovati na nekim od događanja koje organiziraju naši partneri ili gosti. Za posljednji mjesec ovog projekta predviđena je aktivnost studijskog snimanja himne projekta. Ovdje ćemo izabrati jednu tradicijsku pjesmu koju ćemo moći prilagoditi, znači, vokalnom sastavu i puhačima i tamburašima, kako bi mogli svi sudionici projekta sudjelovati u snimanju same himne projekta. Tako da ovdje će se također moći naučiti nešto o snimanju pjesme. Također na samom kraju projekta napravit ćemo i završnu anketu, znači slično kao i ona ulazna anketa, nešto kratko samo da dobijemo jedan feedback, informaciju o uspješnosti i održivosti projekta za ubuduće. Evo, ovo su neki od benefita koje bi trebao na kraju polučiti ovaj projekt. Ja se nadam da smo vas uspjeli zainteresirati i probuditi pažnju i interes za ovim projektom, da nam se pridružite. Vjerujem da će biti zabavno na svim radionicama, na probama, na druženjima, kao što je to bilo i do sada na ovima koje smo uspjeli do sada održati. Uz kratki video jingle koji će sada uslijediti, ja vas lijepo pozdravljam i nadam se da se vidimo već 27.6. u Belcu. Hvala, dženja!